Thank you.
Bravo!
네. 야, 내 몸이라고 부른다. 그러면 내가. 자, 아이디. 나사, 나사. Vodi u kretanje, ajde! Naša piću, pa dođi u prostor!
Poštovani ljubitelji nogometa, dragi roditelji, igrači, srdačno vas pozdravljamo i dobrodošli na peti turnir Mladeži Vidovci 2020. Protiv NK Kaptola. Za NK Dinamo Vidovci Derviša su nastupili.